Ej, bok ljudi, ja sam Anđa, ovo je moj nadnevak riječki sa školjića broj 16. I cheers, završila sam svoju knjigu. Moja revolucija je evolucija u 365 dana. Da, malo sam pijana. Ne, ovo mi je tek možda prvih 2 deci. Ali svejedno sam ošemućena. Zato što to radimo od 6 ujutro jutros. Danas su mi neke moje frendice, vještice, rekle da je danas izvrstan dan za nove početke, jer je mlad mjesec i sve što završim i započnem prije 23:23 bit će označeno velikim obiljem. Tako da sam odlučila ono stisnut zube i fakat to isfurat. I sad moram poslati dizajneru sve skupa. Pregledala sam, ne mogu više. I na kraju krajeva, i loša izdana knjiga bolje od savršene koja nije. Tako da s tim se vodim. Današnji video, današnja hrana misli, će biti o tri vrata koje je rekao Buda, kroz koja moraju proći sve naše misli i riječi koje želimo nekom zapravo reći, iskomunicirati. Ta troja vrata, ja sam već govorila o tome u ovoj svojoj evoluciji od 365 dana, ali to je toliko velika i bitna tema da ne mogu to prestati dovoljno puta naglašavati. Ta troja vrata, kada imamo nešto za reći, kaže Buda, promisli da li će tvoje riječi zvučati ljepše od tišine. I troja vrata su, da li je to ljubazno, da li je istina i da li je to nužno potrebno da ta osoba to čuje. Ljudi stvarno govore, onak, jako puno ljudi ima verbalnu dijareju. Onak, što im padne na pamet, to im izlazi iz ustiju. I ljudima iz usta izlazi fakat svašta. I fakat, to nije istina uvijek, to nije ljubazno, to nije nužno potrebno. Neki dan je bio prijatelj kod mene na kavi i baš ga volim, ono, drag mi je prijatelj. I znate, ja više, pošto sam sada ovdje već 2 tjedna većinom sama, i kako jako pazim na kakve imam misli, što mi ulazi u moju glavu i šta izlazi iz nje. Imam baš osjetljiva sam na to i tako je došao moj prijatelj. I ja stvarno više ne mogu sudjelovati u nekakvim casual razgovorima koji ljudi rade i kojima normalno pričaju. I on mi je nešto pričao i usput je spomenuo nekog čovjeka koji se užasno ružno ponaša prema svojoj ženi i počeo mi pričati o tome kako se on ponaša prema toj ženi, kako on nije mogu slušati, kako mu je rekao, e, stari, sad si mi fakat pao u očima, ono, ne mi se tako razgovarati sa svojom ženom ili nevjenčanom suprugom, jer ti bacaš mrlju na sebe kad kažeš njoj kako si ti glupača, ti si idiot koji živi s njom. Uglavnom, nebitno je. I onda sam ga ja zaustavila i rekao sam mu, gle, ja sam HSP. I on je rekao,
HSP, ja sam rekla ne stranka, nego highly sensitive person. Dakle, sad je meni, kad si mi to ispričao, ful žao te žene i da li sam ja to trebala čut. Kako će meni koristiti ta informacija? I onda sam mu ispričala priču o Budi i o tome. Šuti ako ti riječi neće zvučati ljepše od tišine. I svaka riječ koju odlučiš nekom reći mora proći kroz ta troja vrata. Da li je ljubazno? Da li je istinito? Ok, možda to je istina, ali nije nužno potrebno da ja to čujem. Dakle, kako ja imam korist u svom životu da slušam o nekim životima nekih ljudi s kojima nemam veze, koje nikad neću sresti. Evo, to je moja hrana za misli. Prije nego što nešto kažete, bilo kome, razmislite, hoće li to zvučati ljepše od tišine. I cheers! Završila sam svoju knjigu. Nadam se da izlazi u roku mjesec dana i to ću vam još sve javiti. Jako sam ponosna na sebe, sad da se žurim, jer imam sat razredne zajednice sa svojom malom školom za veliki život. Vidimo se. Bok!